Topli pozdrav svima. Evo, mogla bi svaki dan snimati video o trenutnim energijama, koliko je sve intenzivno i koliko se sve ubrzalo. Ono, ne mogu popratiti doslovno šta se sve dešava. Imam osjećaj da smo uskočili na neki brzi vlak i ono, sad brzi vlak vodi nekim tračnicama i tolikom brzinom se sve dešava, tolikom brzinom se sve mijenja, da je to za nevjerovat. Ali kako uvijek kažem, nije to samo kad su energije intenzivne i kad se sve ubrza, nije to samo da nam se sve ostvaruje željeno i ono što su nam želje srca i snovi. Dakle, nisu sve manifestacije u vezi toga. Nekad nam se manifestira na vani, odnosno pokaže i neki naši najdublji strahovi ili najdublji programi vjerovanja. I to je super. Super je da se pokaže da uopće možemo s tim nešto raditi, jer inače dok niste svjesni ne možete ništa ni raditi, zar ne? Ali je kvaka u tome, dakle to se svima dešava, to je nešto najprirodnije na svijetu, ali sad sve brže i brže, jer jednostavno se čisti i kolektivno polje i kolektivna svijest, pa vidimo tako na vani, na površini, što sve nije bilo dobro u kolektivnom polju, u kolektivnoj svijesti, pa razne stvari isplivavaju na površinu, razotkrivaju se razne istine, odnosno ljudi vide nešto što nisu vidjeli prije, dolazi do toga, zar ne, tome svi svjedočimo. Ubrzano se mijenja, dakle, i ta kolektivna realnost. I to je ono što vi kažem, dok se to dešava, jedno vrijeme može izgledati kao kaos, kao nešto ružno, nelagodno. Ali to je stara realnost koja se ruši. Ali kako kolektivno, tako i individualno, tako se i nama sve pokazuje šta je u nama, neki potisnuti strahovi, potisnute emocije, programi, uvjerenja, i to je ok, i to je u redu. I ne treba se toga ni bojati, ne treba ni bježati od toga. Ali na neki način bi trebalo da to samo gledamo, da to samo promatramo kao mirni promatrač, kao svjedok. Dakle, osvještavamo, aha, to je tu, aha, vidiš, izašlo mi je, aha, to je to. I obasjamo svjetlom svoje svijesti. Kad nešto osvijestimo, tada to ima tendenciju da se rastvori. Tek kad osvijestimo, možemo s tim nešto i učiniti, dakle možemo transformirati, možemo transmutirati, možemo jednostavno razgovarati sa tim programom ili uvjerenjem ili misli. Ne vjerujem ti. To nije istina. Šta ako to nije istina? Šta ako je to laž što mi prezentiraš? Jer um uvijek nešto izvlači na površinu iz svoje riznice programa, uvjerenja, negativnih, svega što smo čuli u životu. I sad, pogotovo ako je pred nama neki novi izazov, neki novi projekt, nešto novo što tek se otvara i sprema, tada ima tendenciju da nam izvuče sve najdublje strahove, uvjerenja, programe, da nam ono kolepezu to raspostre pred nama ili ti to ne možeš, nisi sposobna, ma ko je vidio da ćeš ti to nešto postići, ostvariti, ili ti to nemaš, ili to je nemoguće. Dakle, ima tendenciju da nam to izvuče na površinu, ali onda samo treba ostati mirno, ostati u miru kao onaj mirni promatrač i reći vrlo jednostavno, ne vjerujem ti, ne bojim te se, ne možeš mi ništa. Mislim, to je laž. Šta ako to nije istina? Pa ja vjerujem u nešto drugo. Ja vjerujem u božansko vodstvo, ja vjerujem svom duhovnom vodstvu, ja vjerujem da ovaj život radi za mene, ja vjerujem da se sve dešava za moje najviše dobro i ne vjerujem ti. To što izlazi, to su samo ostaci starih programa, starih uvjerenja, starih uvjetovanosti. Dakle, ne moram ti vjerovati.
I na taj način kao da oduzmeš moć tome i vratiš se u svoj centar, vratiš se u svoj mir i sjetiš se svega onoga što inače znaš, svega onoga u što vjeruješ, i to pomaže nevjerovatno. I to je beskrajno važno sada, pogotovo u ovim vremenima kad smo bombardirani negativnim informacijama, scenarijima budućnosti i kad smo svjesno ili nesvjesno uronjeni u kolektivno polje i kolektivnu svijest, i jer naravno mi smo dio toga, kao da plivamo u juhi u oceanu toga, i naravno da osjećamo i percipiramo bar nekom razinom svog bića šta se dešava oko nas, šta se dešava u kolektivnom polju ili kolektivnoj realnosti, i onda osjećamo, a to je tonu i tonu straha, ljutnje, bijesa, nepravde. Znate i sami šta se sve dešava oko nas i šta sve možemo osjetiti u kolektivnom polju. I zašto, i kako, i kud, i ovo, i ono, i puno otpora, puno negodovanja, puno ljutnje, puno bijesa, puno baš su uskovitlane energije u kolektivnom polju. I onda na neki način se treba odmaknuti od toga, aha, ok, mogu to percipirati, dakle percipiram to jednom razinom svog bića, bilo da mi dolazi kao informacija misli, bilo da mi dolazi kao energija ili osjećaj, senzacija u tijelu, ja to percipiram, odnosno svi to radimo, svjesno ili nesvjesno, ali neću se time baviti, neću se zadržavati u kolektivnom polju svijesti, realnosti, u tome šta osjećam, doživljavam, percipiram, nego ja biram da se vratim u svoj centar mira, stabilnosti i ravnoteže, i onda se povežete sa svojim tijelom, napravite neko uzemljenje, uzemljivanje koje znate, ili jednostavno idete u prirodu, idete na zemlju, možda bosim nogama, možda sjest na zemlju, meditirati ispod stabla, zagrlit stablo, bavit se biljkama u svom vrtu, šta god vas uzemljava, ili biti uz rijeku, uz more, malo ruke, noge, lice, umit sa tom vodom, povezati se sa prirodom, povezati se sa zemljom, povezati se sa svojim tijelom, osjetiti da smo dublje ušli u svoje tijelo, možda raditi neke vježbe, ples, pit dovoljno čiste vode, laganiju hranu, ali baš ono osjetiti tijelo, povezati se sa tijelom, dakle uzemljit se, spustit se korijenjem u središte zemlje, povezati se sa energijom zemlje, e to nas sve centrira, to nas sve uzemljava u tijelo, i to će nam pomoći da ne osjećamo toliko kolektivne energije, da ih toliko ne doživljavamo, to će nam dati taj jedan odmak. I to je sad najpotrebnije u ovim vremenima, u ovim turbulentnim vremenima koja se dešavaju. Dakle, to će vam pomoći vratiti se u svoj centar mira, ravnoteže, stabilnosti, i tada možete jasnije vidjeti svoj život, putanju svog života, neka područja svog života gdje još nije nešto ostvareno, gdje još nije ravnoteža, možete se pozabaviti time. Dakle, i to je moj savjet sad za ovaj period, jer energije su, znači percipiram energije koje su nevjerovatno snažne, nevjerovatno moćne, pozivaju nas na promjene, na sve novo. Ja doslovce noćas nisam cijelu noć spavala, toliko sam bila nekako naelektrizirana, energizirana, puna energije, ali ne na onaj loš način kad ne možete spavati, nego ono kad ste puni energije pa ne možete spavati. Jutro se budim puna energije, ne znam gdje ću s njom. Dakle, ono, sve mi pokazuje da je energija tu, energija novih početaka, novih promjena, i da je trebamo iskoristiti zaista u stvaranje nečeg novog, u kreiranje nečeg novog, a ne baviti se prošlosti. Jer kako sam rekla i u ovoj meditaciji koju sam nedavno radila ovdje na mom YouTube kanalu, kako sam rekla u jednom dijelu, tako mi je došlo, ovo što doživljavamo je u stvari prošlost. To su u stvari odjeci prošlosti.
i nećemo se baviti s tim, nego svoju pažnju, energiju i fokus usmjerimo prema novome. Aha, šta novo možemo stvoriti? Šta novo možemo vidjeti u svom životu, u realnosti oko sebe, kod drugih ljudi? Šta novo možemo percipirati? Aha, i šta je sve moguće? Šta sve postaje moguće ako ne gledamo više u prošlost nego u novo? Šta sve postaje moguće za nas? Ovo je fenomenalno pitanje. I šta se sve pruža nama? Šta nam se sve daje? Koje sve mogućnosti? Koji svi potencijali? Šta, kud? Dakle, točno osjećam da nam dolazi energija jako, jako potentna, jako snažna, intenzivna, koja će nam ubrzati naše želje, naše izbore, ono što biramo, i vrlo lako možemo to nešto ostvariti i manifestirati. Naravno, ako nam se ne upleće stari programi, stara uvjerenja, stare uvjetovanosti, strahovi, otpori, jer to sve stvara onu jednu blokadu u našem energetskom polju, da nam onda ne može pristupiti, ne može doći do nas ta energija novog početka, nove realnosti, naše željene, naše idealne realnosti, ne može nam doći energetski. A to je sve tu u polju oko nas, ali jednostavno ne može doći do nas ako mi imamo te slojeve ili straha, ili otpora, ili vezanosti, ili uvjerenja da ne zaslužujemo, da ne možemo, da ne vrijedimo, da nismo dovoljno dobri, da mi nemamo to nešto. Ako imamo takva uvjerenja, to je onda kao jedan zid, kao jedan poklopac koji je kao prepreka, blokada, i ne može doći do nas onda to željeno. Ali osjećam da nam se ubrzo otvaraju novi portali gdje ono zaista sve postaje moguće, i samo ćemo trebati paziti na svoje misli, na svoje izbore, naročito na fokus. Čemu dajemo pažnju, čemu dajemo fokus, aha, na što smo usmjereni, i možda bi bilo dobro preispitivati se često, aha, da li mi je sada pažnja na prošlosti, na nečemu što je bilo, ili na nečem novom, aha, idem se usmjeriti sad na to, na nešto novo, na budućnost, aha, šta ja mogu stvoriti, šta ja mogu doprinijeti, kako ja mogu služiti ljudima i ovim promjenama i kolektivnom buđenju, kako ja mogu doprinijeti, aha, šta, i u stvari je bitno da vam na tome bude pažnja, da vam na tome bude fokus. Tako ćete usmjeriti energiju kao da je usmjeravate u onaj jedan tok, u one jedne prekrasne, snažne, silovite rijeke koja ide prema svom ušću, koja ide prema oceanu. A ocean je u ovom slučaju svijest, kvantno polje svih mogućnosti, dakle ono nešto najidealnije, najidealnija realnost, najidealnija vremenska linija. Dakle, usmjerite tok svoje rijeke tako što gledate u novo, što novo mogu stvoriti, što novo mogu primijetiti, šta mogu uočiti, aha, šta sve postaje moguće, aha, koje sve imam mogućnosti, koje sve imam rješenja nevidjenih u ovom trenutku. Ali usmjerite se prema tome, nemojte gledati u ovo što se još odvrčuje, ovo što se još odigrava kao neki film, ono, scenarij nekog starog filma. Nemojte gledati u to, nemojte davati pažnju tome, nego gledajmo u sve ono nešto fenomenalno, što se tek nazire, što tek naslučujemo, ali zaista je energija novog početka, novih promjena, onako uzbuđenje se neko osjeća u zraku. Čak percipiram energiju snage, hrabrosti. Dakle, sad ćemo dobiti i potrebnu snagu i hrabrost da idemo u novo, da idemo u promjene, da ostvarimo neke svoje želje srca, one neke želje koje su na putu naše duše. Hrabrost da slijedimo svoj put duše, da idemo baš tim putem, da se približimo onome što je naša svrha, što je naša misija. To je nešto što ja podučavam na svom jednom najnaprednijem tečaju koji sam nazvala duhovno manifestiranje, jer je, za razliku od onog zakona privlačenja i svih ostalih, kako se to uči, ovo je bazirano na tome da se povežemo sa putem svoje duše i da slijedimo svoj put duše i da dođemo do onoga što je uistinu naša svrha i naša misija, i ono uistinu gdje živimo svoj najveći potencijal, svoje najveće resurse, dakle da se uskladimo sa onom
najidealnijom svojom vremenskom linijom i sa svojom nekim izrazom sebe, a moj nazvat budućem ja, koja već to živi. Eto, puno lijepih promjena, puno lijepih stvari, puno novih mogućnosti, a ja vam svima želim od srca da uživate, da iskoristite ovu energiju novih početaka, novih promjena, da zaista zakoračite u neku svoju novu realnost i da vam se ostvare sve želje vašeg srca. To vam želim i svako dobro i vidimo se sa nekom novom temom. Bog, pozdrav svima!